Povodom obilježavanja 100. obljetnice rođenja kardinala Franje Kuharića, u Pribiđu crkvenom pokraj Krašića svečano je otkriven i blagoslovljen njegov spomenik. Obred proslave, svečanog otkrivenja i blagoslova spomen obilježja predvodio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Ovdje smo došli na njegove korijene. I gledajući kip koji je umjetnik izradio, nalazimo na njemu crte koje je uočio umjetnik i s te strane sam zadovoljan. Ali ovo što se danas dogodilo je jedan novi početak, jer ovdje je postavljen jedan znak koji će govoriti ne samo Župljanima, ne samo vjernicima koji ovdje budu dolazili kod hodočasnicima, nego svakom prolazniku. Ovaj znak kardinal sa blagim smijehom nosi, daje, nudi ono što najvrijednije imamo u crkvi, dar Božji, a to je Euharistija, to je živi Isus prisutan u našoj sredini. Kip sluge Božjega, kardinala Franje Kuharića, u prirodnoj veličini izradio je akademski kipar Tomislav Kršnjavija, po nalogu Zagrebačke nadbiskupije i općine Krašić. Sama kompozicija i ovaj kardinalov lik doista je bilo jedno posebno meni nadahnuće kada sam zamislio da bi volio prikazati kardinala sa pokaznicom u rukama, kako donosi presveto Isusa u susret svakome čovjeku. Onda smo u razgovorima sa biskupima razgovarali o svim detaljima, slojevima, tako da ovaj spomenik bude jedan snažan izraz, jedna poruka evanđelja i da u sebi nosi jednu cjelovitu poruku i kardinalove duhovnosti i svega onoga što je on propovijedao. Drago mi je da sam uspio izraziti taj njegov osmijeh i tu njegovu toplinu koju on uvijek donosio ljudima. To je ta osnovna ideja, da je kardinal bio taj voljeni kardinal upravo zbog toga što je u susret sa svakim čovjekom donosio Isusa. I onda kad je Bog u susretu između dvoje ljudi, onda je to bogatstvo susreta blagoslovljeno upravo tom Božjem ljubavlju, a njegovo geslo je bilo Bog je ljubav i tim sam se vodio i inače u životu osjećam njegov zagovor. Tijekom slavlja, zahvalnost gospodinu za kardinalov život i biskupsku službu, sudionici su prinijeli liturgijom srednjeg časa. Kardinal Josip Bozanić osvrnuo se u prigodnoj homiliji i završnim blagoslovom. Tako smo učinili i ove godine. Spominjući se posebno 100. obljetnice njegova rođenja. Usto, povezujući svoje želje i poticaje s više strana, odlučili smo ovdje u Pribiću postaviti lik kardinala Franje pokraj ove župne crkve svetoga Sista, pape, s kojom je vezan rođenjem i krštenjem, djetinstvom i mladošću, koja je u njegovoj duši ostavila biljeg i na stanoviti način bila prisutna u njemu cijeloga života. Više od 200 biskupskih i redovničkih svećenika, bogoslova i predstavnika Zagrebačke nadbiskupije hodočastili su do Pribića kako bi prisustvovali ovoj svečanosti u spomen na slugu Božjega kardinala Franje Kuharića.